Kako su ti trenuci za firmu poput vaše sa tim brojem zaposlenih, sa tim brojem kamiona, kad tako preko noći neko kaže stop? Šta se dešava i kako tada poduzetnik reagira? Da, super interesantno pitanje i zapravo iz današnje perspektive skoro pa da se i teško vratiti u taj trenutak jer je bio stvarno specifičan, potpuno drugačiji od drugih nekakvih vrsti krize jer je ona stvarno bila dobrim dijelom derivirana jednim strahom i jednom ogromnom nepoznanicom. Sjetimo se svi, zapravo je kriza krenula tamo negdje prvi, drugi mjesec ili čak možda i malo ranije u Kini i tad smo se još svi zafrkavali, dopisivali smo se preko WhatsAppa, prosljeđivali su one smiješne poruke o koroni, međutim oni su već bili tamo u jednoj ozbiljnoj krizi gdje su zapravo zatvarali tvornice i zapravo se dešavala jedna kriza ponude. Kad se ta kriza prebacila u Europu, ona je dobrim dijelom zapravo utjecala na cestovni transport koji 70% zapravo nekakve međunarodne trgovine između europskih zemalja pokriva i sjećamo se kako su zemlje, države članice odgovorile zatvaranjem svojih granica i tu se desio jedan šok u kojem jedno 2, 3, 4 tjedna je bio jako otežan taj cestovni transport robe i u to krizno vrijeme smo kao udruga poslodavaca, HUP, kao, ne samo kao logističari i prijevoznici, nego zapravo i druge kompanije, sve koje sudjeluju u tom nekakvom međunarodnom opskrbnom lancu, dakle i proizvođači, i uvoznici, i izvoznici. Intenzivno smo razgovarali sa državom, dakle sa vladom, ministrima, državnim tajnicima i tražili smo rješenje tih problema.